Što znaš o meni? Gotovo ništa. Znaš li barem kako sam izgledao? Ne. A zapravo znam. Evo, pogledaj. Ovo je tvoja fotografija. Navodno jedina sačuvana. Portret umjetnika u mladosti. Bio si školjak? Bio sam naočit. Pogledaj samo te podošnjike, a? Imao si težak život. Lažeš. Lažem? Lijepo sam živio. Do duše kratko. Pašćeš u zaborav. Lako moguće. Pogledaj me. I? I zapamtim. Ne vrijedi. Pamćenje je nepouzdano. Naslikaj me. Ne mogu. Ja sam fikcija. Hoće li išta ostati iza mene? Hoće. Izdrkoti.